Danas ću vam pokazati kako provjeriti je li vaša Windows sedmica originalna. Odite u start, odite kod računala, desni klik svojstva. Odite skroz dolje i vidjet ćete ovdje aktivacija sustava sa Windows. Sustav Windows je aktiviran, to znači da je vaš Windows originalan. Ako piše aktivirajte sustav Windows, to znači da nije originalan, da ga morate aktivirati da bi bio originalan. To je prvi način. Drugi slijedi. Odite u start, upišite aktivacija sustava Windows. Evo, to već ovdje piše, kliknite na njega. I kao što vidite piše aktivacija uspjela. To znači opet da je Windows aktiviran, da je originalan. I to je bilo kako provjeriti je li vaša Windows sedmica originalna.